sabora, uvažena državna tajnice sa suradnicima, kolegice i kolege saborski zastupnici, sve vas pozdravljam u ime kluba HSS-a i odmah da kažem da će i klub HSS-a tražiti da se skine oznaka hitnosti sa ovog prijedloga zakona, odnosno sa oba i da ide u redovnu proceduru jer to smo isto diskutirali i u svibnju prošle godine kad su ovi zakoni bili u proceduri u prošlom sazivu i evo obzirom da i tada 125 saborskih zastupnika, gotovo svi klubovi su bili za to da ova dva zakona idu u redovnu proceduru, ne vidim razloga da to ne ide i sad, pogotovo što smo evo dobili kao i svi klubovi dopise od Hrvatskog lovačkog saveza, Hrvatskog streljačkog saveza i drugih zainteresiranih da niz njihovih primjedbi nije uvažena ova dva prijedloga zakona. Podsjećam da su oba zakona išli sa intencijom implementacije europske direktive ka povećanju sigurnosti građana i sigurnosti u Hrvatskoj, ali ka smanjenju administriranja. Iz ovih primjedbi se vidi da puno toga se još može bolje i kvalitetnije učiniti. Mi iz HSS-a i ja osobno se zalažemo da ne idemo ka tome da govorimo protiv lovaca i oni koji se bave streljaštvom i sportom i oni koji su imaoci oružja, jer postoji uzrečica u Hrvatskoj da se prazne puške boje dvojica, i onaj koji drži pušku i onaj koji stoji pred puškom. I mislim da imaoci i vlasnici oružja, lovci i ljudi koji se bave sportskim streljaštvom nisu prijetnja sigurnosti u Republici Hrvatskoj i da ne treba se njih bojati i da ne treba zbog njih zakon ići ka strožim mjerama. Zato evo i u ime 70 tisuća hrvatskih lovaca i ogromnog broja ljudi koji se bave sportskim streljaštvom inzistiramo da ovaj zakon ide u redovnu proceduru, da se uključe u rasprave sve njihove primjedbe i da se proba naći model kako bi zakon bio prihvatljiv svima, prije svega da bude implementirana europska direktiva, s druge strane da se poveća sigurnost naših sugrađana i treće da se smanji administriranje i da se financijski rasterete i hrvatski lovci i Hrvatski streljački savez, odnosno sportski strijelci. Znamo s koliko novca raspolažemo i da je teško danas u Hrvatskoj biti i lovac i sportski strijelac jer sve je to skup sport. Spomenuli ste i neke primjere iz europskih država, naravno da postoje primjeri gdje se sa 9, 11 ili 14 godina može baviti streljaštvom, u Njemačkoj i sa lovstvom možete sa 14 godina, kod nas je evo ograničenje 18, a također i nekakva ograničenja koje smo stavili, vidimo da u postotku nisu dala nekakve značajne statističke promjene, da je najveći dio kriminalnih radnji učinjen sa nelegalnim oružjem, a da ovo koje je legalno nije u toj namjenu korišteno u više od 90% slučajeva. I stoga evo, smatramo da treba izići u susret upravo hrvatskim lovcima, jer ako je ograničenje na 5 godina trajanja zdravstvenog pregleda nije dalo nekakve pomake u toj statistici, onda treba financijski sagledati što je to i koliki je to trošak za hrvatske lovce. Jer uz već spomenuto da je to od 500 do 700 kuna pregled, plus državna taksa od 70 kuna, plus putni troškovi, to vam se kreće oko 1000 kuna po hrvatskom lovcu. Zašto im ne izići u susret da se to smanji, zašto ne ići na 10 godina kako je bilo prije 2006. A oko toga smo se složili klubovi i prije 10-ak mjeseci ovdje u raspravi da bi trebalo to vratiti na 10 godina i HSS, ukoliko ostane ova odredba u zakonu, će ići sa amandmanom da se to vrati u članku 16 u stavku 2 da vrijedi zdravstveni pregled 10 godina, pogotovo što obiteljski liječnik ima obvezu javiti zdravstvenu promjenu kod lovca. A ne možemo kažnjavati lovce zbog toga što dvije državne institucije, Ministarstvo unutrašnjih poslova, Ministarstvo zdravstva i obiteljski liječnik ne mogu naći model kako prijaviti izmjenu stanja zdravstvenog, psihofizičkog lovca. Mislim da se mora naći model da to funkcionira, da to ide, ako već imamo šifre za lijekove, šifre za bolesti, ako liječnik ukuca šifru bolesti, da automatski crveno u Ministarstvu unutrašnjih poslova titra i da onda Ministarstvo unutrašnjih poslova može odreagirati, a ne da se lovca tjera na novi zdravstveni pregled koji je istina skup. Također ćemo se založiti za konkretnije kod podnošenja zahtjeva za oružje za osobnu sigurnost, da upravo ovo se zaštiti
ustavno pravo na slobodu svakog građana, na ulazak u dom itd., što je već bilo spomenuto ovdje, da se to nekim drugim modelom riješi jer primjerice imate situaciju da s nekim susjedom niste dobri i kad on vidi da vam dolazi policija, proširi se priča i nadoda i na kraju vi zbog nekakve osobnih animoziteta ne možete dobiti oružje ili na kraju procjena službene osobe iz Ministarstva unutrašnjih poslova da li je uvijek relevantna jer se može dogoditi da je zbog nekih pripadnosti političkim strankama i nekim drugim aktivnostima vam ne daju suglasnost za nabavku oružja. Mislim da to, jer intencija je i u EU upravo zbog terorizma da je povećan broj zahtjeva za nabavkom oružja i to tamo nije problem, ljudi nabavljaju oružje. I mislim da upravo i trebamo ići ka smanjenju ilegalnog, a čuli smo da ga u Hrvatskoj po nekim procjenama ima preko 500 000, a ka tome da ga ima što više legalnog. Također treba istaknuti da treba nastaviti s ovom akcijom da građani mogu bez prekršajnih prijava i kaznenih prijava vratiti nelegalno oružje, zaostalo iz Domovinskog rata i drugih oblika posjedovanja, jer te akcije su dale svoje rezultate. Ali isto tako bih spomenuo i pohvalio akciju koju je radilo Ministarstvo unutrašnjih poslova putem lokalnih policijskih uprava sa osnovnim i srednjim školama, gdje je približavalo učenicima i srednjoškolcima opasnost od eksplozivnih naprava, od oružja i da s tim akcijama treba napraviti i na taj način educirati naše sugrađane od malih nogu kako se baviti s tom problematikom i kako treba prijaviti to zaostalo oružje, minsko eksplozivna sredstva i naravno nastaviti sa razminiranjem u RH i omogućiti našim ljudima koji rade na razminiranju da imaju plaće koje su dostojne čovjeka, da mogu živjeti od te plaće, a isto tako da se vodi briga o njihovoj sigurnosti, jer vidimo da još uvijek velik broj ljudi koji rade na razminiranju stradavaju u minskim poljima, jer je zbog ove odluke da se ide na što više razminiranih kvadrata sa padom cijene išlo se na uštrb kvalitete i sigurnosti ljudi koji rade na tim poslovima. Mislim da u tom pravcu isto zajednički moramo još puno poraditi. Naravno da treba spomenuti ovdje i branitelje, pogotovo one koji imaju dijagnozu PTSP-a. Pa ću navesti jedan primjer iz prakse da hrvatski policajac koji je među prvima bio i obrani domovine Hrvatske i krenuo je ka pregledima, ustanovljena je dijagnoza 20% PTSP-a, nije htio ići odmah u mirovinu i omogućeno mu je da ostane u sustavu. Kao takav je 10 godina još radio i nosio oružje, a čim je otišao u mirovinu, došli su mu i uzeli oružje i nema pravo na nošenje i držanje oružja jer ima 20% PTSP-a. Mislim da to nije u redu, pogotovo što znamo po istraživanju da se i ova bolest je i izlječiva. I zašto kad se dobije dijagnoza od liječnika da je čovjek izliječen, se to više ne uvažava i naši dragovoljci ne mogu dobiti ponovo dozvolu za nošenje i držanje oružja pa ni bavljenje lovom. Mislim da i u tom pravcu zato je dobro da idemo u još jednu raspravu i da i ove slučajeve probamo riješiti kako bi našim ljudima koji su među prvima ušli u obranu domovine Hrvatske, a to su bili i lovci, znamo da koliko je bila važna svaka puška, dragovoljci i da moramo voditi brigu i o njima. Naravno, pozivam sve nas koji imamo oružje da ga sukladno zakonu i držimo, nosimo i upravljamo i da na taj način štiteći sebe štitimo i druge u RH. Hvala lijepo. Hvala.